Poštovani gledatelji, dobar dan u još jednoj panorami Zagrebačke županije. Ostanite s nama, evo što donosimo. Na početku naše emisije vodimo vas u Dugo Selo. Na 24. sjednici Gradskog vijeća Dugog Sela vijećnici su prihvatili prijedlog prvog rebalansa za 2024. godinu, prema kojem se ukupno planirani prihodi povećavaju za više od 5 milijuna eura i sada proračun iznosi 34 milijuna i 242 tisuće eura. Na rashodnoj strani najveći dio sredstava vezan je za komunalne aktivnosti, no najvažnije je svakako povećanje subvencija za boravak djece u privatnim vrtićima, rekao je pročelnik za financije Dejan Dragičević. Te izmjene su nastale prvenstveno iz razloga, dakle, dinamike izgradnje infrastrukturnih radova u gradu. Masa tih radova se prenijela iz 2023. u 2024. Mi smo planirali u 2023. veći dio toga završiti, međutim, sukladno dinamici i na tržištu i u izvođenju radova, jedan dio tih radova se prenio u ovu godinu. Iz tog razloga je povećanje u programu gradnje 1,5 milijuna eura. Drugi dio znatan je sufinanciranje djece u privatnim vrtićima. Dakle, sukladno povećanju cijene privatnih vrtića, grad je našao sredstva da osigura i dalje, odnosno znatno veći udio sufinanciranja u samoj ekonomskoj cijeni vrtića, tako da se to povećava za još 800 tisuća eura. I onaj zadnji dio, dakle, od ukupnog tog povećanja od skoro 5 milijuna eura je novi projekti. Sukladno dobivenim sredstvima na MPU za još jedan vrtić počinjemo graditi i ostali projekata, da, to je prvenstveno izgradnja nove komunalne infrastrukture u poduzetničkoj zoni Črnovščak. Sukladno provedenim postupcima nabave bili smo primorani osigurati ta sredstva. Dakle, ukupno nešto ispod 5 milijuna eura. Na taj način grad će od 1. srpnja sufinancirati boravak djece u vrtićima sa 332,45 eura po djetetu, dok će nova ekonomska cijena privatnih vrtića iznositi oko 500 eura umjesto dosadašnjih 370. Važnost ove odluke prije sjednice gradskog vijeća komentirao je i gradonačelnik Nenad Panijan na preskonferenciji. Tu sam jako tužan jer sam mislio da će privatni vrtići preuzeti veći dio infrastrukture u gradu Dugom Selu, društvene, no međutim to se nije dogodilo, dijelom i zbog pandemije i drugačijih uvjeta, dijelom zbog nedostatka radne snage, pretpostavljam, tako da je sav teret opet pao na građane grada Dugog Sela, to jest na proračun grada Dugog Sela, jer smo od 2018. godine, znači godina nakon dolaska preuzimanja mandata, u ovih 6 godina sa 132 eura povećali subvencije na 332 eura, a to vam je 250% više nego prije. Inflacija je bila i 3, i 5, i 7, i 12, tako da u ovih 6 godina je to, ja mislim, jako puno i dovoljno. Što se tiče same društvene infrastrukture, to jest vrtića, vi znate da je jedan pri kraju, da se jedan već projektira i ići ćemo uskoro na građevinsku dozvolu, ako već nismo, i nadamo se da je druge godine bude i taj gotov. Još jednim privatnim vrtićem čekamo iznajmljivanje i još dvije grupe u jednom drugom privatnom vrtiću, tako da bi tom komunalnom društvenom infrastrukturom pokrili sve potrebe grada Dugog Sela u idućih godinu i pol dvije za mjestima u vrtiću, i tek tada možemo ići na smanjivanje cijene roditeljima i usklađivanje cijene, a u budućnosti se nadamo sve manje i manje do onoga besplatnoga. Ali prije toga moramo napraviti infrastrukturu. Na reciklažnom dvorištu u Andrilovcu održana je združena taktičko-pokazna vježba vatrogasne zajednice grada Dugog Sela, u kojoj su osim vatrogasaca sudjelovali i hitna pomoć te stožer civilne zaštite grada. U vježbi je sudjelovalo svih 6 društava u sastavu vatrogasne zajednice s 27 vatrogasaca i 9 vatrogasnih vozila. Imitacija zapalenja reciklažnog dvorišta, znači tu nas je zapalilo ulja i maziva. Digli smo DVD Andrilovec prvi, pošto su oni tu najbliži, oni su pogasili sa pjenom taj požar i sad imamo drugi požar, gume su se zapalile na drugom dijelu, digli smo Dugo Selo, dolazi nam autocisterna iz Leprovice koja će puniti vodu i također proširio se požar na okolnu livadu i tu smo digli još DVD prozore i donje dvorište. Također moramo štititi objekt,
upravne zgrade, tu nam dolazi DVD Ostrna. A sve su nadgledali i predstavnici vatrogasne zajednice Zagrebačke županije. Moram priznati da je uvijek bitna brzina kako bi što prije sanirao i posljedice šteta, ali vrlo je bitno zauzeti ispravnu taktiku i cijelu komunikaciju kako bi znao šta se na terenu događa i kako bi što prije otklonili sve opasnosti i taj požar naravno ugasili, da ne nanese neku ekološku štetu veću i opasnost za ljude i imovinu koja se tu nalazi. Zadovoljan vježbom koju je vidio bio je Nikola Tominac, načelnik stožera civilne zaštite Dugog Sela. Nažalost, prije 7 godina to je bio jedan dosta veliki požar koji je trajao jedno 7 dana i gdje su upotrebljene neke nove tehnologije u gašenju takve vrste požara, s obzirom da se radilo o dubinskom požaru gdje je trebalo angažirati i civilnu mehanizaciju koja je to trebala otkriti i na neki način omogućiti vatrogascima da to ugase. Godišnja ulaganja su jako velika. Imamo stvarno dosta te nove tehnike, a što je najvažnije, ljudstvo je obučeno za nju i znaje pravovremeno koristiti. Evo danas smo tu svjedoci upotrebe te silne tehnike, novih sredstava u gašenju i mogu vam reći u ime stožera civilne zaštite da sam jako zadovoljan sa brzinom koje su vatrogasci postupili, ali i tehnikom koja je u svemu tome sudjelovala i na brzinu ugasila taj požar. Zapovjednik vatrogasne zajednice Željko Remenar podsjetio je i na ovogodišnje intervencije vatrogasaca u Dugom Selu. Vatrogasna zajednica grada Dugog Sela do današnjeg dana u ovoj godini imala je 27 intervencija. Tu je bilo 60% tehničkih i 40% požara. Uglavnom imali smo velike intervencije kuće. U Dugoselskom kicu društvo Naša djeca prigodnom izložbom obilježilo je 65 godina rada svog popularnog odmarališta na Velom Lošinju, u kojem su tijekom godina boravile brojne generacije Dugoselaca. Evo, odlučili smo se ove godine obilježiti 65 godina rada odmarališta u Velom Lošinju, koje je brilo prije 2 godine, ali evo, zbog nekakvih objektivnih i subjektivnih razloga smo tek sad uspjeli to ostvariti. Ono što bismo željeli prikazati kako je bilo nekad, malo oživiti sjećanja, ali pokazati ono što smo napravili od 2019. na ovamo, što mi smatramo jako velikim poslom, jer smo najvećim dijelom mi volonteri očistili i bili prisutni. Do sada je uloženo od 2019. nekakvih 100.000 eura, zahvaljujući najviše gradu Dugom Selu, ali evo i donacijama naših tvrtki, obrtnika i građana, ljudi dobre volje. I tu moram stvarno spomenuti naše volontere kojih ima trenutno 50-ak i zahvaliti im se. Izložbu je otvorila zamjenica gradonačelnika Jasminka Kokot Bambić. Dakle, svi smo mi bili na Lošinju, imamo dio zajedničke prošlosti i to je divno. Dakle, večeras je bilo predivno vidjeti toliko starih prijatelja i toliko ljudi koji su ostavili svoje srce u Velom Lošinju. Dakle, 65 godina, tako su nazvali ovu izložbu, iako je društvo Naša djeca starije, zaista je stalo, rekla bih, u ove dvije prostorije pune sjećanja i pune uspomena. Ljudi su razdragani, traže sebe na slikama. Svi smo mi nekad počeli sa ljetovanjem u Velom Lošinju i to nam je značilo, ja vjerujem, puno više nego današnjim generacijama koje imaju prilike otići na more i vidjeti ga tokom cijele godine. U naše vrijeme, odnosno u vrijeme kad je otvoreno odmaralište u Velom Lošinju, to nije bilo moguće i svaki odlazak sa grupom u Veli Lošinj je bio doživljaj i za odgajatelje, a i za djecu naravno koja su tamo provela, ja bih rekla, svoje najljepše trenutke, što se vide i po ovim osmisima i sreći koju zapravo iskazuju danas na ovoj izložbi. Interes za ljetovanje u Velom Lošinju i dalje je velik, a ovogodišnja sezona počinje 14. lipnja. Sa grupom vrtićanaca i završava 14.9. sa najstarijom generacijom. Nakon tragične prometne nesreće u kojoj je stradala 8-godišnja djevojčica, građanska inicijativa Dugo Selo za sigurnost djece u prometu organiziralo je prosvjed tražeći veću sigurnost djece u prometu. Prvi cilj ove inicijative je na ulicama Dugog Sela vidjeti više nogostupa, više uspornika, više zebri, osvjetljenih zebri, bolje i kvalitetniju javnu rasvjetu i na taj način zapravo osigurati sigurnost naše djece i naravno onaj nesretni ukinuti autobus vratiti kako bi se izbjegla tragedija koja se dogodila prošli tjedan. Prosvjed je prije održavanja podržao i gradonačelnik Nenad Panijan,
a nakon zahtjeva inicijative u 15 točaka nakon prosvjeda najavio da će se odazvati njihovom pozivu sa cijelom gradskom upravom na sastanak koji će se održati sutra u glazbenoj školi. Neki od zahtjeva već su i realizirani, pa od ponedjeljka učenike iz Rugvičke ponovo do škole voze autobusi. Još dva dana prije prosvjeda održan je sastanak s izvođačem radova na trgovačkom centru s kojim je dogovoreno ograničenje kamionskog prometa te da će se odmah početi graditi prilazna cesta budućem centru koji se neće otvarati dok se prometnica ne završi. Polaganjem vijenaca kod spomenika poginulim braniteljima i kod spomenika prvom hrvatskom predsjedniku Franji Tuđmanu u Dugom Selu je tradicionalno obilježen Dan državnosti i Dan hrvatskih oružanih snaga. Vijence su položili i svijeće zapalili gradski čelnici predvođeni gradonačelnikom Nenadom Panijanom, vijećnici gradskog vijeća predvođeni predsjednikom Krunom Blažinovićem, predstavnici braniteljskih udruga i političkih stranaka. U Dugom Selu se od 17.058 birača glasanju za Europski parlament odazvalo njih 2609 ili samo 15,29%. HDZ osvojio 834 ili 32%, SDP 609 ili 23% glasova. Na trećem mjestu je Domovinski pokret s 332 glasa, zatim lista Nine Skočak sa 161 glasom, dok je Možemo na petom mjestu sa 151 glasom. Dugo Selo je i ove godine bilo domaćin sudionicima jubilarnog 50. Kina Delta Relija, na kojem je nastupilo preko 50 posada iz 10 zemalja. Ljubitelji utrka mogli su uživati u majstorijama relijaša u prve dvije utrke ovogodišnjeg relija koje su se vozile na Martinbregu, dok su u Kolodvorskoj ulici imali prigodu bolje upoznati i vozače i vozila. Uz Svjetski dan sporta, zajednica sportskih udruga Dugog Sela organizirala je dodjelu nagrada najboljim sportašima grada uz demonstraciju nekoliko sportova, a grad je iskoristio prigodu i otvorio nova igrališta za padel, tenis te košarkaško-odbojkaški teren, koji čine jednu sportsku cjelinu sa malonogometnim i velikim nogometnim igralištem, naglasio je gradonačelnik Nenad Panijan. Naime, kako imamo puno djece, puno mladih, kako imamo puno uspjeha u sportu ne može se do uspjeha doći bez treniranja, bez boravka na sportskim terenima, dvoranama, teretanama. I mogu s ponosom reći da smo uredili i ovaj sjeverni i zapadni dio oko dvorane srednje škole. Ovdje je novo košarkaško-odbojkaško igralište za cijelu sezonu. Iznad toga je padel igralište, tenisko igralište, u šumi je street workout. Imamo ovdje nogometni teren, ispod veliki nogometni teren i tako po cijelom Dugom Selu. To ono najbitnije. I širimo se dalje. Iznad toga je Pamtek najveće. Sada će to i biti odmorište za kampere. Tako da jednostavno zaista sam zadovoljan. Teren koji smo kupili do pump treka, veliki teren će biti za jednu posebnu namjenu o kojoj ću govoriti u sljedećim mjesecima i grad Dugo Selo će biti pravi grad, a ne grad slučaj kao što kaže. Najbolja ekipa u prošloj godini bila je ženski rukometni klub Dugo Selo, a najbolja sportašica njihova golmanica Mara Plašić. U muškoj konkurenciji najbolji je nogometni klub, a najbolji sportaš njihov član Ivan Filipović. Jadranka Robić, predsjednica ženskog rukometnog kluba, inače dobitnica nagrade za zaslužnu sportsku djelatnicu uz Nenada Lovrića, Viktora Iviša i Matiju Trčka, kaže da je 2023. bila najuspješnija u dosadašnjoj povijesti kluba. Evo, igrala se i Europa koju smo dugo priželjkivali i za koju evo možemo reći da smo čak i dobar rezultat postigli. Došli smo do trećeg kola. U našoj ligi osvojilo se sve što je za ovaj klub bilo planirano, tako da da, najuspješnija godina. Osim seniorske momčadi nogometnog kluba, nagrađene su i tri momčadi podmlatka. Klub je dobio i nagradu za zaslužnu sportsku udrugu. NK Dugo Selo, kako je radilo ovih zadnjih 5 godina na poboljšanju seniorske ekipe, tako je u skladu s toga i pratili smo razvoj naše škole nogometa, gdje smo kadete i juniore probali uvesti u viši rank i to nam je uspjelo. Znači, igramo prvu ligu središte, pomaknuli smo se za jednu ligu, tako i od sljedeće godine opet planiramo starije i mlađe pionire i jednostavno to je tako u sportu, moramo gledati cjelokupni razvoj kluba, ne samo seniorski pogon. Znači, ako gledamo samo seniorski pogon, to je sve trenutno neka ostanje i to propada kroz neki 5-6 godina. Ako radimo ovako kako mi sada pokušavamo raditi, nadamo se da je to dugoročno i jako, jako uspješno za sada.
Posebnom nagradom nagrađen je Filip Cimaš za uspjehe u paratekvandau, a najbolji treneri su Nikola Banjeglav, Zvonko Pokas i Jerneja Bambić. Posebno su nagrađene sportske nade i najbolji mladi sportaši i ekipe u raznim godištima. Zaista grad Dugo Selo, velika potpora sportašima, što su roditelji, velika potpora sportašima i ono, po meni možda što je najvažnije uz ovo dvoje, a to je stručni rad. Znači ljudi koji se bave sa tom, prvenstveno govorim o djeci, jer djeca su u biti naša budućnost. Svi znamo danas u kakvom okruženju djeca žive i sretno je ono dijete koje se bavi sportom. Evo, to je naša nekakva vizija i tako odgajamo djecu. I to je tih 1400 sportaša gdje je 80% djece. Naravno, kvalitetnim radom dolaze i kvalitetni rezultati. Tako da mi svake godine, iz godine u godinu, naše udruge postižu sve bolje i bolje rezultate. I nadamo se da ćemo tako i nastaviti. To bi bilo sve za danas iz Dugog Sela u panorami Zagrebačke županije.